tu koju smo otvorili, odnosno pokrenuli 1. listopada 2021. godine. A na sjednici smo donijeli sljedeću odluku, pokreće se postupak za odlučivanje sukoba interesa protiv dužnosnika Tomislava Tomaševića, gradonačelnika grada Zagreba, dužnosnice Danijele Dolenec, zamjenice gradonačelnika grada Zagreba i dužnosnika Luka Korlaeta, zamjenika gradonačelnika grada Zagreba, zbog moguće povrede članka 15. stavak 2. Zakona o sprečavanju sukoba interesa, koja proizlazi iz okolnosti da su dana 14. lipnja 2021. godine kao članovi Skupštine trgovačkog društva Zagrebačkih holding d.o.o. donijeli odluku o imenovanju Nikole Vukovića i Ante Samodola za članove uprave, te odluku o imenovanju Suzane Brenko, Ratka Bajakića i Damira Topića za članove nadzornog odbora trgovačkog društva Zagrebački holding, te da su dana 24. kolovoza 2021. godine donijeli odluku o imenovanju Ivana Novakovića, Borisa Sesara i Mati Subašić-Mara za članove uprave istog trgovačkog društva, sve bez prethodnog prijedloga Gradske skupštine grada Zagreba. Da utvrdimo povredu članka 15. stav 2. Zakona o sprečavanju sukoba interesa, a s obzirom da sam zakon nije sankciju propisivao, dakle sankciju nećemo ni izreći, kolegici Jozić-Leković. Hvala.